Kao i svake godine, studenti su zainteresirani za iznajmljivanje stanova u Mostaru. Dio njih zbog udobnosti, a neki zbog nedostatnih kapaciteta u studentskim domovima. Jedan student u Mostaru, ukoliko se odluči za privatni smještaj, morat će platiti najemninu kao i režije. Prilikom iznajmljivanja posebna je cijena za iznajmljivanje stana, a režije se plaćaju po potrošenim računima koji izdaju za potrošene usluge, kao što je električna energija, kao što je voda, kao čišćenje stubišta, ovisno o kvaliteti stanova koji se iznajmljuju, ali za studente, ako ćemo sada to preferirati za studente, otprilike recimo dvosoban stan je negdje oko 450 do 550 maraka za studente, a jednosobni, to je dvosobni stanovi, dvije spavaće sobe, a jednosobni stanovi, znači sa jednom spavaćom sobom, prilike se kreće od 300 do 450 maraka. Ovisi o kvalitetu, jer imate vi ljude koji žele komociju, komfor, onda se traže ti neki bolji stanovi. Svjesni novonastale situacije oko inflacije, studenti tragaju za najboljom opcijom u skladu sa svojim mogućnostima. A je li iznajmljuješ stan ovdje u Mostaru ako studiraš? Da. I reci mi, jesi li zadovoljna cijenom, je li ti preskupa? Pa trenutno nema uopće nekih opcija za razmislit o stanovima, jer je sve već uzeto, to jest iznajmljeno. Ja još uvijek tražim stan. Jesi li do sada možda bila u studentskom domu gledala tu opciju? Nisam. A sada si bila u nekom stanu, pretpostavljam? Da, prošlu godinu. I kako ti je to osjećinulo? Ti bila tada skupa cijena? Pa nije, to je bilo ok, jer sam bila sa cimericom i popola smo dijelili troškove. Studentski centar Sveučilišta u Mostaru prima putem dva natječaja studente starijih studijskih godina i studente prvih studijskih godina, odnosno brucoše. Natječaj za brucoše još uvijek je u tijeku. Kada je cijena u pitanju, student plaća 165 konvertibilnih maraka za mjesečnu period. U toj cijeni ima tri obroka dnevno, doručak, ručak i večeru, smještaj, uključene sve režije od Wi-Fi interneta, kablovskog interneta, kablovske televizije i svih ostalih grijanja tople vode. Kada je smještaj u pitanju, ove godine bilježimo porast broja aplikacija, kada su studenti stari studijski godine u pitanju, skoro 15% aplikacija zabilježeno je više, natječaj za brucoše je u tijeku, traje do 15. rujna. Ako osvrnemo se na prethodne godine, već imamo porast broja aplikacija s obzirom na datum prethodnih akademskih godina, tako da sam uvjeren da ćemo i putem tog natječaja imati puno više aplikacija. Raspoloživih kapaciteta, nažalost, još uvijek u studentskom centru je puno manje nego što je broj aplikacija. Osim smještaja studenata, studentski centar u Mostaru pruža uslugu vanjskoga pružanja obroka za studente Sveučilišta u Mostaru, a koji nisu stanari studentskog centra. I ove akademske godine nastavljamo pružati tu uslugu. Ostaje i dalje cijena samo 3,5 marke, znači student plaća tu cijenu za cjelokupan meni. Od salate, juhe, dnevnog menija, 3 do 4 vrste jela koje može birati, do salate i deserta. Ono što je jako bitno istaknuti od ove akademske godine, odnosno evo od 4. rujna studenti mogu koristiti menzu, što prethodnih godina nije bio slučaj, ta usluga bi krenula tek od 1. listopada. Potražnja za stanovima je ostala na istoj razini kao i dosadašnjih godina. U ovom razdoblju studenti se najčešće javljaju agenciji ili studentskom centru zbog potrage za smještajem.